A na líniu u Splitu imamo Antonija Župana, studenta kineziologije, ujedno i projekt menadžera Splitskog sveučilišnog sportskog saveza. Antonio, čujemo li se? Čujemo se, dobar večer. Pozdrav Antonio, evo vidjeli smo jedan sažeti trening u organizaciji Unisport Splita, Splitskog sveučilišnog sportskog saveza. Antonio, kako se to organiziralo? Kako ste došli na ideju da u ovo vrijeme koronavirusa malo razgibate studente koji su kod kuće? Pa evo, prije svega dobra večer svim gledateljima i vama u studiju. Pa evo, pojavom virusa bili smo i mi iznenađeni kao i mnoge aktivnosti. I mi smo morali odgoditi neka naša natjecanja. Pojava virusa je utjecala na sve to, međutim, vrlo brzo smo reagirali u novoj nastaloj situaciji i prebacili naš rekreativni program u online izdanje. Prioritet ovoga nam je bio vratiti rutinu treniranja studentima koja je bila narušena ovom socijalnom distancom, ali evo, hvala Bogu, živimo u digitalnom dobu i relativno smo lako prešli, to jest prilagodili se ovoj situaciji i rekao bih zaista izvukli maksimum iz nje, a u uvodnom videu ste mogli vidjeti najavu jednog od naših programa. Koliko trenera je bilo i koliko je bilo programa? Pa za početak, da bi uopće pokrenuli ovakav oblik vježbanja, bilo je potrebno nabaviti informatičku opremu za live prijenose, uspostaviti kućne studije za treninge, odakle će uopće treneri voditi te treninge. I dodatno što smo napravili je to da smo podijelili osnovne rekvizite za vježbanje našim redovnim polaznicima rekreacije, naravno onima kojima smo to mogli. Dva naša programa idu preko YouTube kanala putem live prijenosa, a jedan se realizira preko Zoom aplikacije. I ono što je jako bitno je to da treninzi imaju fiksan termin i to je ključno za održavanje rutine koje su studenti imali prije pojave ove pandemije, barem što se tiče tjelesne aktivnosti, i to je zapravo bila naša misija u ovoj situaciji. Trenutno imamo tri programa u našem tjednu, dakle na rasporedu su barem jedan ili dva treninga tjednu, a vode ih naši treneri Mateo, Sonja, Jelsi, moji kolege kineziolozi. Evo, kad si spomenio kineziologiju, koliko je važno biti fizički aktivan u ovo vrijeme karantene? Pa važno je biti aktivan uvijek, ne samo u ovo vrijeme. Dobro, sada pogotovo kad sjedimo kod kuće i pretežno jedemo. Da. Tako, tako je, da. Jako je važno za održavanje i fizičkog zdravlja i mentalnog zdravlja, tako da redovito bavljenje tjelesnom aktivnosti utječe na cjelokupan naš rad, kako i u normalnom ritmu, tako i u ovom načinu funkcioniranja. I jesu li studenti prepoznali ovaj projekt? Koliko su sudjelovali, koliki je broj pogleda na YouTube-u? Imate li kakav feedback, kakvu povratnu informaciju? Pa za početak, napravili smo prijave i većina naših starih polaznika se prijavila, odnosno odlučila nastaviti rekreaciju, i imamo oko 300 polaznika ovakvog oblika vježbanja. Većinom su to studenti, ali omogućili smo i djelatnicima sveučilišta da sudjeluju u našim programima. Prije u starom načinu, kad smo trenirali u dvorani, bilježili smo pluseve i minuse za dolaske, odnosno nedolaske. Sad je to malo drugačije, ali vrlo lako možemo analizirati posjećenost treninga pod navodnike. To radimo preko YouTube brojača pogleda i izravno preko Zoom aplikacije. Što inače ovaj savez radi kad su normalni uvjeti? Da malo približimo našim gledateljima što je Unisport Split. Pa naše osnovne aktivnosti se dijele na rekreativne i natjecateljske. Organiziramo službena prvenstva
sveučilišta na lokalnoj razini, natječemo se i na državnoj razini, dakle šaljemo naše najbolje reprezentacije, imamo i nastupe na evropskim i svjetskim prvenstvima. Osim toga, program se sastoji od rekreativnog dijela u kojem na tjednoj bazi sudjeluje preko 800 studenata, tako da evo, zaista smo aktivni na tom polju i misija nam je zapravo održavanje zdravstveno usmjerenog vježbanja. Nalazimo se još uvijek u vremenu Sudamije, 7. svibnja je blagdan Svetog Dujma, a upravo ovaj vikend je trebala biti održana međunarodna veslačka regata Svetog Dujma. To je čuvena regata u Splitu na kojoj nastupaju i posade Oxforda i Cambridgea i veslaju u Splitu, što je zaista velika čast. Tolika čast da je čak i uvrštena u službeni program proslave Sudamije i evo, ove godine nije održana. Da, tako je. Sinoć je u galeriji Meštrović trebalo biti otvorenje ovogodišnje regate. Danas bi bila utrka studenata na pontonu veslačkog kluba Gusar, navečer zabava i tako dalje. Ali evo, nažalost, ova manifestacija ide na čekanje do sljedeće godine. Zanimljivo je kako smo ovaj događaj mogli prekuniti nebrojen broj puta i prije razno raznih razloga, kao što su financije, nedostatak brodova, nepredvidive vremenske prilike i tako dalje, ali evo, tek nas je sad zaustavila ova pandemija. I tek sad shvaćamo zapravo koliko nam regata znači. Na Instagramu smo ovih dana pokrenuli malu nagradnu igru gdje se prisjećamo lijepih trenutaka sa prošlih regata, pa naši sudionici, volonteri i mi organizatori objavljujemo slike i biramo najzanimljiviji trenutak i tek sad vidimo koliko je tu zapravo lijepih uspomena i nostalgije i teško će biti odlučiti se za pobjednika. Pa dobro si rekao, koronavirus i ovo sve što se dogodilo, zapravo je dobro došlo da uistinu shvatimo koliko je građanima sport važan. Svi pričaju o sportu, sport nam nedostaje, kada će se vratiti lige, a evo mi kada će se vratiti regata. I zanimljivo je da regatu organiziraju studenti volonteri. Imajte u vidu da je ovo međunarodna veslačka regata na kojoj sudjeluje 20 osmeraca. To je uistinu jedna velika organizacija. Antonio, koliko volontera se uključi u aktivnosti Splitskog sveučilišnog sportskog saveza u organizaciju razno raznih događaja? Pa gledajte, mi u bazi volontera imamo preko 2000 što studenata, što čak i učenika. Tako da, ovisno o veličini natjecanja, javlja se i potreba za volonterima, ali konstantno sudjeluje veliki broj volontera na kojima smo im zaista zahvalni. I sam sam do prije 2 godine odradio puno volonterskih sati, što na fakultetu, što na sveučilištu, i evo i nastavljam i dalje volontirati, tako da to je zaista neprocjenjivo. Splitsko sveučilište ima i svog prvoligaša u futsalu, zapravo u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi. Futsal klub Univerzitas, od milja zvan AFCU, dobro kotira u toj ligi. Ima li naznaka kada će se vratiti ta liga i hoće li se odigrati do kraja? Inače, Split je poznat da voli futsal, prepoznaje važnost futsala i dvorane su pune. Da. Eto, nažalost, liga je zaustavljena, nastavak je pod upitnikom i stalno se čekaju nekakve nove upute i odluke stožera i nadležnih institucija u sportu. Evo, nemamo nikakve informacije o nastavku lige, ali eto, momci treniraju, počeli su trenirati u manjim grupama, prije toga su trenirali isto u online obliku preko Zoom aplikacije, tako da održavaju razinu fizičke i mentalne forme. Evo, svi čekamo i nadamo se nastavku i vraćanju u malu dvoranu Gripe, ali prije svega važna je sigurnost igrača i građana. Antonio, savez se i humanitarno uključio. Čuli smo već ranije, dostavljao je hranu. Jesi li ti sudjelovao u toj akciji? Da. Ja sam isto skupa sa svojim kolegama, s našim kombijem, Uni Sport kombijem, dostavljali hranu najpotrebitijima. Zaista jedna hvale vrijedna akcija koju je pokrenula Konoba Makarun, u kojoj smo i mi barem malo pomogli nekim obiteljima u Splitu
uključili su se i članovi AFCU-a i tako su nastavili akciju i eto, nadam se da će u budućnosti biti takvih i sličnih akcija. Pa evo, približavam malo, kako su ljudi reagirali kada bi im studenti pokucali na vrata i donijeli pun paket namirnica? Pogotovo ovi stariji koji nisu bili u mogućnosti ići do trgovine. Pa bio je stvarno različit spektar reakcija, od oduševljenja do čuđenja. Neki su i pomalo u strahu to dočekali, ali eto, jer eto nisu očekivali. Tako da morali smo objasniti zapravo šta radimo. Tako da, eto, tu smo nailazili možda na, mi smo se iznenadili koliko ljudi različite reakcije mogu imati, ali sve skupa pozitivno jako. Pa je li ti bilo teško, je li te bilo strah da se ne zaraziš opet, u kontaktu si sa ljudima, nosiš pakete po stubištima, kucaš na vrata i tako? A gledajte, strah je prisutan od početka pandemije i ne mogu pobjeći od njega. Međutim, kad radiš tako neko plemenito djelo, motivirate nešto drugo. Naravno, nosili smo zaštitne rukavice, maske i vizire koje je naš studentski zbor akciju Hvale vrijednu koju je pokrenuo. Tako da, eto, osigurali smo sve što je moguće, dezinficirali hranu, ruke, tako da, eto, sveli smo rizik na minimum. I za kraj, malo o tvojom fakultetu, kako su organizirana predavanja na kineziologiji? I vi imate mnogo praktičnog rada, pogotovo sport. Je li odrađena ta praksa, kako je to izgledalo? Pa da, kao i na cijelom sveučilištu, tako je kod nas nastava organizirana u online obliku. Brzo smo se prilagodili skupa s upravom, zaista odličan posao i mi i studentski zbor. Napravili smo i ankete nakon određenog dijela nastave, tako da smo vidjeli povratne informacije, mogli popraviti neke stvari, ali ankete su pokazale da to zaista ide dobro. Tu inicijativu je pokrenuo naš predsjednik studentskog zbora sveučilišta Mateo i na sve nastavnice. Tako da i oni mogu vidjeti povratne informacije. A što se tiče praktičnog dijela nastave, velik dio toga ima na kineziologiji, međutim, tu ćemo pokušati kompenzirati sa nekakvim drugim oblikom, odnosno zadacima, video analizom ili seminarima kako bi kompenzirali taj nedostatak, a dio će se i odraditi nakon sad što je nakon mjera i preporuka stožera. I Anton, evo za kraj, evo zadnje pitanje. Što Savez planira u budućnosti, ima li kakvih planova za ljeto? Pa za početak isto tako pratimo upute stožera i sukladno sa uputama i preporukama ne samo stožera nego i nadležnih institucija u sportu Svjetskog olimpijskog odbora. Mi ćemo se ponašati u skladu s time. Nadamo se da ćemo provesti dio aktivnosti, odnosno nastaviti dio prvenstava koji je bio prekinut uslijed pandemije. Također ovisi o studentima da li će biti tu ili ne, ali evo kažem, nastavljamo u online obliku, imamo spreman prelazak iz indoor funkcioniranja rekreacije u outdoor, odnosno vraćamo se natrag na naše terene. Evo, Antonio, hvala ti na uključenju u program Laudato televizije i mi se ovdje iskreno nadamo da će se studenti vratiti svojim aktivnostima, pa tako i vaš savez koji ipak plemenito radi i potiče studente na sportsku aktivnost. I zapravo tek smo se raspoznali koliko je aktivnost i biti aktivan važno u životu svakog pojedinca. Da, tako je. Antonio, hvala ti lijepa i do nekog drugog slušanja.